emisiji Kronike središnje Hrvatske pogledajte. Općina Jasenovac planira nastaviti program Zaželi. Dom učenika srednjih škola Bjelovar postao karantena. Sveta Nedjelja pokrenula online tržnicu. Općina Krašić nastavlja s provođenjem mjera u vrijeme koronavirusa. U naseljima na području općine Jasenovac živi pretežito starije stanovništvo i mjera pomoći putem programa Zaželi od velikog je značaja. I moram reći da je na raspisani natječaj koje je raspisalo ministarstvo, da smo se prijavili za novi projekat isti dan kad je program i otvoren. Budući da imamo preko 200 korisnika, povećali smo sa 25 na 30 žena i očekujemo da će biti projekat odobren kako bi naše starije osobe i dalje imale pomoć na području općine Jasenovac. U program koji se trenutno provodi uključeno je 200 korisnika, no trenutno ima i nešto više zainteresiranih. U početku su se ljudi teško odlučivali uopće ući taj program, međutim vidjeli su da su usluge koje se rade potrebne i da su dobro došle u staračka domaćinstva, jer svatko voli da mu netko dođe, da mu otvori vrata, da mu ako treba i naloži vatru, da mu pomogne unijeti drva i određene radove oko okućnice, neki čak i kuhaju, ljudima zavisi od korisnika. Svi su oni pojedinačni slučajevi, svako ima drukčije potrebe, a naše gerontodomaćice nastoje prilagoditi se svakom korisniku i raditi usluge koje je svakom korisniku potrebne. Osobe zaposlene na ovom projektu sada su u stjecanje radnog iskustva stekle edukaciju. Naime, završile su prekvalifikaciju za gerontodomaćice i kuharice, dok je njih 10 pohađalo i tečaj stranog jezika, a produžetkom ovog projekta imale bi mogućnosti za nastavak istog. Odbor za dodjelu javnih priznanja raspisao je javni natječaj za podnošenje prijedloga za dodjelu nagrade Sisačko-moslavačke županije u 2020. Nagrada Sisačko-moslavačke županije dodjeljuje se kao nagrada za životno djelo, nagrada za iznimna postignuća u proteklom jednogodišnjem razdoblju te nagrada za doprinos ugledu i promidžbi županije. Prijedlog za dodjelu nagrade Sisačko-moslavačke županije mogu podnijeti građani, udruge građana, radna tijela županijske skupštine, županijska upravna tijela, jedinice lokalne samouprave, ustanove, trgovačka društva, strukovna udruženja i druge pravne osobe. Rok za podnošenje prijedloga je 15. travnja, a informacije o tome kako podnijeti prijedloge mogu se pronaći na web stranicama Sisačko-moslavačke županije. Grad Novska pokreće postupak izrade trećih izmjena i dopuna urbanističkog plana građenja i četvrtih izmjena prostornog plana uređenja. Razlozi za izmjene i dopune su usklađivanje sa Zakonom o prostornom uređenju i drugim zakonima i propisima, usklađivanje trase koridora komunalne infrastrukture, omogućavanje realizacije planiranih kapitalnih projekata, korekcije namjene površina, usklađivanje sa zahtjevima jednopravnih tijela i usklađivanje s pristiglim zahtjevima podnesenih gradu Novska. Grad Novska ovim putem obavještava sve zainteresirane građane, kao i zainteresirane pravne osobe da će se zahtjevi za izmjenu urbanističkog plana uređenja, koji će biti obrađeni u sklopu planiranih trećih izmjena i dopuna, zaprimati do 1. lipnja. Obrazložene podatke s kontakt podacima podnositelja moguće je predati osobno u gradsku pisarnicu, poslati poštom na adresu Grad Novska, Upravni odjel za komunalni sustav, prostorno planiranje i zaštitu okoliša, Trg doktora Franje Tuđmana 2, 44330 Novska ili na adresu elektronske pošte marija.vidaković@novska.hr. Detaljnije informacije i obavijesti svi zainteresirani mogu dobiti na telefon 044 691 520 od stručne suradnice za graditeljstvo i komunalne poslove Marije Vidaković Ješ. Sukladno uputu Ministarstva uprave i uz pomoć udruge gradova, Gradsko vijeće Novske po prvi je put održalo sjednicu putem videokonferencije. Iako su na raspolaganju imali gradske tablete, pojedini vijećnici oporbe nisu dobro prihvatili ovaj model održavanja sjednice, te su predlagali da se sjednica, ako ne u gradskoj vijećnici, održi u nekom drugom gradskom prostoru. Unatoč tome, sjednica je uspješno održana, te su žurno donesene druge izmjene i dopune gradskog proračuna. Gdje smo sa 84 milijuna kuna planiranog iznosa, rashode dakle srezali na nekakvih 72 milijuna kuna, odnosno gotovo 12 milijuna kuna ušteda.
obustavili smo sve do sad nezapočete investicije na način da ne proizvodimo dodatan trošak, jer s obzirom na sve ove vladine mjere ne znamo kako će teći priliv novca našeg najglavnijeg izvora prihoda, to je porez na dohodak koji, kao što ste mogli vidjeti, prema odlukama vlade se obustavlja, odnosno ne plaća se za sve one koji su se pronašli u poteškoćama. Želeći dati i svoj doprinos u borbi protiv koronavirusa, grad Novska predložila je 7 mjera za prevladavanje ove krize. To je svakako oslobađanje od plaćanja komunalne naknade za drugi kvartal svima koji imaju zabranu rada, kao i svima onima koji je poslovanje u odnosu na prošlu godinu opalo preko 20%, s time da tu mogućnost ostavljamo i za treći kvartal 2020. godine, o čemu će onda gradsko vijeće donijeti posebnu odluku. Oslobodili smo sve naše ugostiteljske objekte plaćanje zakupnine javne površine, kao i oslobodili sve one koji imaju zabranu rada, plaćanja poslovnog najma svima onima koji se nalaze u gradskom prostoru. Mjere pomoći su i oslobađanje od plaćanja zateznih kamata od 1. travnja do kraja godine za sve obveznike, kao i oslobađanje plaćanja cijene vrtića u vrijeme u kojem djeca nisu pohađala vrtić. Svim našim poduzetnicima, obrtnicima maksimalno smo stavili u raspolaganje konzultantske usluge naše razvojne agencije NORE, koja im besplatno servisira sve njihove zahtjeve prema vladi, prema Ministarstvu financija, prema Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, kako bi mogli maksimalno iskoristiti sve mjere koje im vlada nudi, a isto tako iskoristiti i mjere koje im nudi grad Novska. Zaboravljene nisu niti poljoprivredni proizvođači. Naime, uspostavljena je i online gradska tržnica novljanskih proizvoda. Ovom prilikom treba zaista reći jedno veliko hvala svima u sustavu stožera civilne zaštite, od naših zdravstvenih djelatnika, naših vatrogasaca, naših sanitarnih inspektora, svih novinara koji evo i prenose sve ove informacije, da zaista ljudi budu informirani i od doma, ali jedno veliko hvala i podrška ide svim našim poslodavcima koji se suočavaju sa dosad neviđenom, nenajavljenom krizom, a ipak čuvaju svako radno mjesto, čuvaju svog radnika, jer znaju da će kad tad, ja se nadam, vrlo skoro sve se vratiti u nekakve normalne tijekove. Ovim mjerama želi se spasiti novljansko gospodarstvo, ali i daljnje iseljavanje s kojim se sve češće susrećemo. Kako bi se donijele važne odluke te usvojile izvješće o provedbi plana gospodarenja otpadom, te lokacijama i količinama odbačenog otpada kao i troškovima za uklanjanje istog, Gradsko vijeće Kutine zbog koronavirusa prvi put u povijesti održalo online sjednicu. Moram reći da je prvu sjednicu koju smo održali videokonferencijski i da sam jako zadovoljan da su vijećnici bili konstruktivni svi u raspravama, da je bilo prisutno 19 vijećnika i da smo sve odluke koje smo donosili mogli donijeti pravovaljane. Mi stojimo na raspolaganju gradskog vijeća u svakom trenutku da želimo biti efikasni, brzi, da sve one mjere koje su predviđene za gospodarstvo neće ovoga biti odgođene. Tako su vijećnici donijeli odluku o prvih 8 mjera za pomoć građanima i gospodarstvu povezani s učincima epidemije COVID-19. Mjere kroz koje mi mislimo pomoći našim poduzetnicima su one mjere koje su u ovlasti grada Kutine, znači jedinice lokalne samouprave. Poduzetnici će tako biti oslobođeni plaćanja zakupnine, poreza na korištenje javnih površina te komunalne naknade minimalno za vrijeme trajanja zabrane rada. Također, sljedeća 3 mjeseca prisilna naplata neće se provoditi niti protiv građana, niti protiv poslovnih subjekata. Ukida se naplata fiksnih troškova usluge odvoza otpada i opskrbe vode za vrijeme zabrane rada, a od 16. ožujka do ponovne uspostave vrtića i produženog boravka u školama neće se vršiti naplata istih. Te će grad subvencionirati kamate na kredite za tekuću likvidnost u visini od 100% ugovorene kamate na rok od 3 godine. Ono što je najvažnije, formirat ćemo jedan fond koji će imati nekoliko kategorija i bit ćemo određeni na financijska sredstva u tom fondu za pomoć svim našim mikro i malim poduzetnicima i obrtnicima, prvenstveno onima kojima je zabranjen rad. Cijela ova aktivnost oslanja se na mjere koje je donijela Vlada Republike Hrvatske, a koje provodi Hrvatski zavod za zapošljavanje,
a sve ove naše mjere donijeli smo u dogovoru i komunikaciji, znači, sa našim poduzetnicima i obrtnicima i sa Udruženjem obrtnika Kutina, ali i ono što smo vidjeli kako to rade drugi gradovi i jedinice lokalne samouprave i koja je preporuka Udruženja gradova. Tako da mislim da je grad Kutina evo donio konkretne mjere u ovoj odluci, znači nisu to mjere nekih odgoda, nego baš mjere oslobađanja plaćanja. Vijećnicima se tijekom aktualnog sata obratio načelnik stožera civilne zaštite grada Kutine, ujedno i zamjenik gradonačelnika Damir Markuš. Pohvalio je građane koji se pridržavaju mjera te zahvalio udrugama civilnog društva, zakladi Sandra Stojić, udruzi Unuk te Crvenom križu koju pomažu starijim osobama, ali i policiji te ostalim članovima stožera, kako bi se u Kutini zadržalo povoljno stanje vezano uz epidemiju koronavirusa. Sljedeća 29. sjednica gradskog vijeća sazvana za idući četvrtak, kada bi vijećnici trebali donijeti odluku o izmjenama i dopunama gradskog proračuna. Kako bi se što lakše prevladale teškoće uzrokovane epidemijom koronavirusa, grad Popovača nizom mjera osigurat će potpore gospodarstvu i građanima. Tragom toga, od onog dijela oslobađanja svih onih mjera koje grad Popovača uzima, to su naknade za dječji vrtić, to je na neki način želja da se u ovom času sva plaćanja koja idu prema gradu odgode, a jasno razmatraju se i mjere smanjenja prireza i ukidanja komunalne naknade, pogotovo za one gospodarske subjekte koji su u ovom vremenu morali zbog izrečenih mjera zaštite biti zatvoreni. Gospodarstvenici koji nisu radili tako će biti oslobođeni plaćanja svih troškova prema gradu. To se prije svega odnosi na smanjenje prireza, a isto tako i na ukidanje komunalne naknade u vremenu i onima gospodarskim subjektima koji su zbog ove situacije nisu mogli raditi, da se na taj način ipak pomogne da gospodarstvo grada Popovače što lakše prebrodi ovu krizu i da nakon prestanka ovih izvanrednih mjera što prije se vrati u normalu i počne raditi. Mjere razmotrilo i gradsko vijeće te upućen poziv na štednju u poslovanju svim proračunskim korisnicima, ustanovama i trgovačkim društvima u vlasništvu grada. Obustavljaju se svi planirani rashodi koji nisu neophodni za redovito osnovno poslovanje, nužan nastavak započetih i ugovorenih investicija i projekata sufinanciranih iz europskih fondova i osnovno održavanje komunalne infrastrukture, te se smanjuju proračunska sredstva planirana za rad udruga i organizaciju manifestacija. Grubišno-poljski komunalac oslobodit će sve poduzetnike i pravne osobe koje su obuhvaćene mjerom zabrane rada, plaćanja odvoza komunalnog otpada. Gradsko društvo Vodovod će odgoditi plaćanje računa svim poduzetnicima i pravnim osobama koje su obuhvaćene istom mjerom, a odgoda plaćanja traje sve dok su na snazi mjere nacionalnog stožera ili za najmanje 6 mjeseci. Treba reći kako grad Grubišno Polje neće isplatiti uskrsnicu zaposlenicima gradske uprave i proračunskim korisnicima. Kreću radovi na uređenju i obnovi mjesnih domova u Grubišnom Polju. Prva investicija odnosi se na dom u Grubišnom Polju i vrijedna je gotovo 540 tisuća kuna, a uz grad obnovu će sufinancirati Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje. Druga investicija je na domu za Rome i vrijedna je 328 tisuća kuna, a financirat će se sredstvima grada i Savjeta za nacionalne manjine. Općina Rovišće donijela je paket mjera putem kojih planira ublažiti posljedice krize nastale zbog koronavirusa. Tako će primjerice poduzetnici i obrtnici koji su bili primorani privremeno obustaviti poslovanje, a u zakupu su poslovnih prostora u vlasništvu općine Rovišće, biti oslobođeni plaćanja zakupa poslovnog prostora. Također svi poslovni prostori na području općine bit će oslobođeni plaćanja komunalne naknade. Treba reći i kako će roditelji djece koja pohađaju dječji vrtić biti oslobođena plaćanja boravka za period u kojem vrtić neće raditi, dok će se onim roditeljima koji su platili punu cijenu za ožujak umanjiti cijena za 50% za prvi mjesec kada djeca ponovno krenu u vrtić. Sufinanciranje troškova stanovanja, kamata na stambene kredite te sufinanciranje troškova stručnog usavršavanja
Poticajne su mjere koje je Bjelovarsko-bilogorska županija još prije godinu i pol pokrenula kako bi zadržala, ali i privukla novi kadar u zdravstvu. Ako je kad vrijeme, kad svi uviđamo vrijednost zdravstvenog sistema, onda je upravo ovo, kada je u tijeku pandemija koronavirusa. Ono što bih istakao da vrijednost zdravstvenog sistema nije samo u zgradama, opremi, tehnici, nego ponajviše u ljudima koji rade u zdravstvu. Našim liječnicima, specijalistima, sestrama, farmaceutima, svima onima koji su nam potrebni da bi mi bili zdravi ili da bi nam pomogli u bolesti. Gotovo svakodnevno pristižu novi zahtjevi za sufinanciranjem, što govori kako su mjere Bjelovarsko-bilogorske županije pun pogodak. To zapravo znači da smo prva županija koja ima stalni poziv na koji se mogu oni javiti i gdje mi, ukoliko oni rade na području naše županije, u bilo kojoj zdravstvenoj službi, dakle, osiguravamo sredstva. Sredstva koja se penju od 20.000 kuna pa i na više po liječniku, odnosno po zdravstvenom djelatniku. Ono što bih izrekao, da se broj tih ugovora značajno povećava kako ide vrijeme i da ovog trenutka smo potpisali 109 ugovora koji, dakle, u ovom slučaju županija osigurava preko 1.200.000 kuna. Zahvaljujem županiji i osnivaču na ovo hvalu vrijednom projektu koji je krenuo lani još i sada, evo, vrijeme korone, odnosno epidemije korone, pokazalo koliko te mjere su bili efikasne. U pravom trenutku mi koristimo mlade snage koje su se javili za taj projekat i koriste njima ponuđeno subvencije od županije. S obzirom da imamo sada relativno dobar broj liječnika koji koristi te mjere, možemo reći da koristimo, da imamo kadar koji može odgovoriti na ovu epidemiju. Treba reći kako je Bjelovarsko-bilogorska županija u projektu obnove ambulanti i domova zdravlja, kao i u opremanju istih. No uz materijalne uvjete potrebno je osigurati i liječnike koji će tamo raditi. Jer bez liječnika i medicinskog osoblja uređeni prostori nemaju svoju svrhu. Kako bi pomogao roditeljima u sufinanciranju smještaja djece, grad Bjelovar uputio je apel dječjem vrtiću Bjelovar, ali i preporuku dječjim vrtićima u privatnom vlasništvu i obrtima dadilja da u svojim pravilnicima za sudjelovanje roditelja u cijeni programa utvrde odredbu o obustavi plaćanja roditeljima čija djeca nisu u vrtiću za vrijeme trajanja mjera suzbijanja širenja koronavirusa. Grad Bjelovar će dječjem vrtiću Bjelovar, kao i privatnim vrtićima te obrtima dadilja, isplaćivati mjesečne dotacije i plaćati račune po ugovorima do iznosa koji osiguravaju nesmetanu isplatu plaća i osnovnih materijalnih troškova, a sve kako ne bi došlo do otpuštanja zaposlenika u predškolskim ustanovama. Uz stroge higijensko-epidemiološke mjere otvorena je Bjelovarska gradska tržnica. Nažalost, ne u punom sjaju, kako su to građani Bjelovara navikli, već je okružena ogradama i zaštitarima. Zaista je veliki razmak između prodavača, nema prevelike gužve samih kupaca, sve dijelove tržnice, sve moguće ulaske u našu tržnicu, jer je otvorenog tipa, mi smo sa ovim metalnim ogradama zaštitili i zatvorili. Isto tako, kroz cijelu tržnicu stavili smo strelice koje zapravo govore o smjeru mogućnosti kretanja, kako ne bi došlo do međusobnog dodirivanja ako ljudi idu u suprotnom smjeru. Zato smo zapravo i ovdje na tržnici napravili jedan kružni tok. Iako je inače gradska tržnica otvorenog tipa, sada je organiziran samo po jedan ulaz i izlaz, a broji se i koliko kupaca odjednom ulazi u prostor tržnice. Zaista se držimo svih mjera, upozoravamo ljude, naše redarstvo koje također se stoji ispred tržnica i hoda, kontrolira kretanje ljudi i ponašanje putem na samoj tržnici. Isto tako imaju na sebi ove zaštitne narandžaste prsluke civilne zaštite i oni pri ulasku u prostor tržnice dezinficiraju ljudima ruke. Svesrednu pomoć u organizaciji rada tržnice daju brojni pripadnici stožera civilne zaštite i volonteri iz Bjelovarske udruge hrvatskih branitelja liječenih od PTSP-a. Obzirom da mi imamo dosta iz prijašnjih
godina iskustava što rade u policiji, u vojsci, tako da mi smo se prilagodili situaciji. Evo, tako smo proteklih dana pomogli kod podjele mirovina. Gdje smo isto tako uputili naše sugrađane koji nas manje više svi poznaju, mi njih i oni nas, i uveli smo, kako bi se reklo, da se držimo propisa. Evo, tako smo i sad isto priključili se na tržnici, gdje ćemo do Uskrsa taj dio odraditi. Zadovoljni su početkom rada tržnice i prodavači. Oni koji žele domaće jesti, ipak dođu tu na tržnicu i kupe naše domaće. Malo i prodavača. Uglavnom, prodavači koji su baš proizvođači, ti su danas došli, a oni koji voze za preprodaju, tih danas nema. Mislite li da bi u budućnosti, kad se jednog dana cijela ova situacija smiri, dio tržnice trebao biti baš za domaće proizvođače? To bi trebalo, da, to bi trebalo biti. Da mi koji proizvodimo, da imamo gdje prodati, a ne da rade oni koji preprodaju. Inače, ugovore o zakupu mjesta na tržnici ima 142 poljoprivredna gospodarstva. Raspoređeni su sada u dva tima, a sve kako bi se na tržnici istovremeno našao najviše 71 prodavač. Prvog radnog dana tržnice bilo ih je tek desetak. Svi djelatnici koji rade u turnusima na odjelu za zbrinjavanje pacijenata zaraženih koronavirusom u Općoj bolnici Bjelovar bit će testirani na koronavirus, a za vrijeme čekanja nalaza bit će smješteni u domu učenika Srednjih škola Bjelovar. Rečeno je na konferenciji za novinare stožera civilne zaštite Bjelovarsko-bilogorske županije. Ključni element je da ovog trenutka mi smo jedna od rijetkih županija u kojoj nemamo nijednog zdravstvenog djelatnika koji ima pozitivni nalaz na koronavirus, i to bi htjeli ostati, ako je moguće, što je duže ili da se to uopće niti ne desi. Od početka epidemije COVID-19 Opća bolnica Bjelovar po uputama kriznog stožera Ministarstva zdravstva i kriznog stožera naše Bjelovarsko-bilogorske županije poduzima potrebne mjere i organizacija službe za novu nastalu situaciju. Tako smo, među ostalog, smo prenamijenili dva odjela, odjel ortopedije za izolaciju pacijenata sa koronom i odjel urologije za observaciju pacijenata. Za to je bilo potrebno i napraviti i organizacije kadrova. Mi smo formirali timove koje se mijenjaju u tim prostorima. Od 30 sestara, 10 koji su u službi, drugi 10 su pripravni, a treće, odnosno onih 30 treće grupe, trećeg tima su na odmoru nakon testiranja. Ovo je inače četvrti objekt preuzet u svrhu prevencije u borbi protiv koronavirusa. Trenutno su u toj službi Lovačka kuća, Bjelovarski sajam i hotel. Kad govorimo o hotelu Centralu, onda ću reći da se brojke tamo mijenjuju iz dana u dan. To znači da su tamo ljudi koji su u samoizolaciji, imaju rješenje za samoizolaciju, ali nemaju gdje to provesti ili ne žele dovesti u opasnost svoju obitelj. Dakle, to ovisi o njima. Na nama je da im osiguramo mjesto gdje će sigurno moći provesti vrijeme, dakle, izolacije, tako da taj broj varira od, dakle, 3-4 do 7-8, ovisno o kojem danu govorimo. Treba reći kako je na području županije u samoizolaciji otprilike 450 građana, a policijska uprava do sada je provela 1445 kontrola samoizolacije. Gospođa Franciska Bedić u poznim je godinama onemoćala te boluje od niza pridruženih bolesti, kao i njen suprug. Sanitetskim prijevozom putuje iz Jastrebarskog u Zagreb i za vozilo tvrdi kako ne poštuje mjere zaštite od koronavirusa, propisane od strane kriznog stožera. Kad moram ići na dijalizu 3 puta tjedno, ponedjeljak, srijedu i petak, ustajemo se ujutro u 3:30, a dolazimo doma. Jedno 10 sati od ustajanja dok se vratimo doma, to traje. I uvjeti u sanitetu su, nema minimuma toga što oni na televiziji pričamo. Pogotovo nas dvije osobe ležeće, jedan gospodin i ja, mi smo praktički jedan na drugome, kao one sardine u konzervi. U ovakvim uvjetima, kaže, strah je za vlastito, ali i za tuđe zdravlje. S problemom nepoštivanja propisnih mjera zaštite upozorila je i brojne institucije, obrativši se za pomoć.
Nema koga nismo kontaktirali, od gradonačelnika u Jaski, od hitne pomoći, od ravnateljstva u Velikoj Gorici, od epidemiologa. Svi mogući brojevi, samo nazovemo jednoga, oni nam daju drugi broj. Nitko do sada nije naišao na razumijevanje da nam nekako pomogne, da nas nekako barem malo razdvoji. Ja znam da su uvjeti teški i to situacija, ali da nas barem možda jednog sjedećeg, jednog ležećeg, da nismo tako Jer ne samo da smo ugroženi ja i moja obitelj, mi smo svi kompletno, s kim smo god u kontaktu, strašno ugroženi. Kaže kako su ljudi na periferiji u manjim mjestima i prije bili zakinuti za određene uvjete, a u doba koronavirusa je posebno. Gospođa Franciska slijepa je osoba i više se oslanja na zvuk. Zna da ih je u spomenutom sanitetskom prijevozu donedavno bilo petero. Sad čujem, ja ne vidim, jednu gospođu koju kašlja znam. Jedan gospodin je završio u bolnici, ali nas je inače u biti petero se vozilo. Čak su vozili jednu gospođu iz Dubrave kad je ovaj gospodin završio u bolnici, iz Dubrave, iz ove barokomore. Dakle, uvijek nas je pun sanitet, dupkom u tom malom prostoru. Gospodin ravnatelj iz Velike Gorice tvrdi da se mi vozimo svi pod istim uvjetima, ja to znam, ali su sada se uvjeti jako, jako promijenili. Ističe kako inače dugo čekaju sanitetski prijevoz, ali je to razumjela i nije se žalila. Na djelatnike primjedbe nema, no pita se hoće li itko i u ovoj situaciji reagirati. Neka mi oproste, nikoga, svima želim, šta je god dragi Bog na ovom svijetu stvorio, da budu sretni i da im se pomogne. Ali ja mislim da je ovo, da bi trebali ipak neku zaštitu dobiti od nekoga. Sigurnost i zdravlje, ističe gospođa Franciska, trebali bi biti svima prioritet. U ovo doba posebnu pažnju trebaju dobiti upravo kronični bolesnici i starije osobe. Grad Sveta Nedjelja pokrenuo je online tržnicu kako bi olakšao svojim sugrađanima, ali i lokalnim poljoprivrednim proizvođačima da prebrode posljedice pandemije koronavirusa. E-tržnici građani mogu pristupiti putem internetske stranice www.tržnica.grad-svetanedelja.hr. Na e-tržnici mogu se pronaći proizvodi lokalnih OPG-ova s naznačenim cjenikom, kao i radnim vremenom i mogućnosti dostave. Voće, povrće, likeri, domaći sokovi, džemovi samo su dio proizvoda koji se nudi. Hrvatska je zemlja koja je visoko ovisna o uvozu hrane, a k tome situacija s koronavirusom još više otežava plasman poljoprivrednih artikala na domaće tržište. Velike probleme i gubitke već tjednima imaju obiteljska poljoprivredna gospodarstva koji plasiraju svoje proizvode na tržnicama. Lokalne su tržnice zatvorene, proizvodi propadaju, a ako se niz nastavi, mogli bi propasti i OPG-ovi. Udruga OPG-ova Hrvatske život stoga od nadležnih institucija traži poduzimanje hitnih mjera. U ovom trenutku najhitnija mjera je problem od tržnica i zapravo otvaranja tržnica. I zato i na ovom mjestu smo se i našli da damo primjer tržnice koja ima ogradu, koja ima mogućnosti da radi ako se uvede način da svaki drugi red sa pultovima radi. Znači, to je jedini način da zapravo poštujemo mjere koje je vezane za koronu, a da ljudi koji prodaju na tržnici ipak nešto prihoduju. Prodajna mjesta bila bi organizirana na ovakav način. Ako je broj primarnih proizvođača veći od broja prodajnih mjesta, kada se ukine svaki drugi red za prodaju, prodaju po principu par-nepar, odnosno raspodjela broja prodavača u dvije grupe koje bi se izmjenjivale. Ovdje, kao što vidite, ima dva ulaza ili izlaza ovoga sa te tržnice. Znači, tu se može bez ikakvih problema napraviti ulaz kao što se radi u dućane, znači puštati ograničeni broj ljudi. Pultevi, kao što smo rekli, svaki drugi red bi radio. Na taj način se ne bi stvarao gužva na tržnici, niti bi se ljudi na neki način sudarali, imali mjesta i kako ko izlazi, tako drugi uđe. I ova tržnica bi mogla, tako reći, sutra početi raditi. Predlažu tako da nadležne institucije dopuste i njihov prijedlog za one tržnice koje nemaju montažnu ogradu. Tu bi trebalo postaviti neku, ajmo reći, montažnu ogradu i isto organizirati, znači općine i gradovi moraju uložiti sredstva da se to osigura, da se ograde tržnice, da naprave kontrolu ulaza i na taj način
pomoći i poljoprivrednicima, ali i građanima. Iako su se neka obiteljska poljoprivredna gospodarstva potaknuta ograničenjem prodaje odlučila na dostavu, treba imati na umu da mnogi proizvođači nemaju tu mogućnost. Dostavljanje je u svakom slučaju dobra mjera i trebamo zapravo i omogućiti dostavljanje i što više radi dostave. Međutim, ona je neka mjera koja u ovom trenutku nešto pomaže, ne mogu svi do nje. Imamo i slučaj da su poljoprivrednici, ima tu i starih poljoprivrednika koji nisu informatično pismeni i njima je to zapravo onemogućeno. Da poljoprivrednici pokušavaju na sve moguće načine održati svoju proizvodnju, ali i omogućiti građanima konzumaciju zdravih domaćih namirnica, dokazuje njihovo pokretanje platforme, odnosno internetske trgovine. Ipak i ovdje nailaze na brojne prepreke. Gdje će OPG moći direktno postavljati i prodavati putem te aplikacije. Međutim, radi se da je problem dostave. Dostava je još jedan problem, još tu oko grada se može naći dostava, ali bilo koji Slavonije nema šanse da dostavi nekom građaninu ovoga pošiljku u Zagreb, tu su silni problemi i dosta je skupo. Ukoliko se ne dozvoli rad tržnica ili specijaliziranih sajmova za navedene poljoprivredne kulture, prijeti kolaps navedenog sektora i sigurna propast 10.000 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, obrta i tvrtki, te preko 20.000 novih ljudi na burzi za zapošljavanje. Od 9. travnja 2020. godine neće biti potrebno ishoditi e-propusnicu između administrativnih područja gradova Svete Nedelje, Samobora i općine Stupnik. Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske odobrio je sporazum između Stožera civilne zaštite grada Svete Nedelje, grada Samobora i općine Stupnik, a kojima je propisano da dvije ili više jedinica lokalne samouprave koje su prostorno povezane u jedinstvenu cjelinu i koje pripadaju istom geografskom području te dijele zajedničke rizike, mogu zajednički organizirati obavljanje poslova civilne zaštite iz svog samoupravnog djelokruga sukladno odredbama citiranog zakona. S obzirom na usku povezanost s administrativnim područjima jedinstvenu policijsku postaju Samobor, obavljanje upravnih poslova pred nadležnim upravnim tijelima, obavljanje poslovnih obaveza te odlazak na područja druge jedinice radi obavljanja zdravstvenih pregleda, nabavke živežnih namirnica, nadležni stožeri civilne zaštite od dana zaključenja i odobrenja ovog sporazuma od strane Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske do daljnjega neće izdavati e-propusnice za napuštanje prebivališta ili boravišta za građane svojih administrativnih područja radi odlaska na područje druge jedinice lokalne samouprave, odnosno na područje grada Svete Nedelje, grada Samobora i općine Stupnik. Grad Slunj te općina Cetingrad i Rakovica na svojim područjima provode mjere zaštite od koronavirusa primjenjujući sve odluke Stožera civilne zaštite Karlovačke županije i Republike Hrvatske. U tim jedinicama lokalne samouprave nema oboljelih od ove opasne virusne zaraze. Grad Slunj zajedno sa općinom Cetingrad i Rakovicom mogu reći da je uspješno do sada odradio ovaj dio obveza koje smo imali po pitanju koronavirusa. Nema kod nas ni jednog do sada koji je bio dao takve simptome, ali to je zahvaljujući stožeru civilne zaštite koji radi od prvog trenutka po uputama koje se traže od stožera civilne zaštite Republike Hrvatske. Dakle, preko županijskog stožera do nas sve ide onako kako smo i zacrtali i sve ide po planu, tako da nemamo za sada ništa sporno osim nešto malo možda nepoštivanja samoizolacije, ali i to je dovedeno do jednog dobrog, da kažem, i zadovoljavajućeg nivoa i ovo što se sad događa, mislimo da mi pratimo dobro zapovjedi. Provode se i mjere samoizolacije koje se nadziru i posljednjih dana nije bilo njihova kršenja. Samoizolacije u početku bilo oko 60-ak ljudi koji su bili izolirani, ali kasnije se to smanjilo. Sada toga ima manji broj i neznatan broj je bio koji nisu baš slušali upute vezane za samoizolaciju, ali policija je odradila svoj dio posla i policija sada prati i mislim da što se tiče toga u policiji nemamo trenutno nikakvih primjedbi i ovo što sada odrađuje policija ide po planu i policija je zadovoljna, a i mi
također koji vodimo grad, odnosno koji vodimo stožer civilne zaštite u gradu Slunj. Zbog ove epidemije po prvi puta, ne samo u povijesti toga grada, Uskrs će se slaviti samo u krugu vlastita doma, bez nazočnosti misama i obredima tog najvećeg kršćanskog blagdana. Kad je u pitanju, sve priredbe koje smo imali u gradu su zaustavljene i mislim da ovo sada što se događa ide onako kako smo i planirali, dakle i kako je preporuka stožera civilne zaštite Republike Hrvatske da okupljanja pokušamo zaustaviti i što i činimo. Evo, ovom prilikom koristim da čestitam našim sunarodnjacima, našim sugrađanima, mojim sugrađanima u Slunju, Cetina do Rakovici, čestitam Uskrs i uskrsne blagdane, ali preporuka je da ovaj puta ne idu na misu, nego da to čine kod kuće uz televizore. Koronavirus zaustavio je i u gradu Slunju cjelokupan društveni život. Nažalost, i turizam, glavnu gospodarsku granu od koje živi najveći broj stanovnika toga grada. Istodobno, nastavljeni su svi građevinski radovi na glavnim investicijskim gradskim projektima. I u općini Krašić, u kojoj nema zaraženih, epidemija koronavirusa zaustavila je sav društveni život. Istodobno, strogo se nadzire provođenje mjera zaštite od zaraze, za što su zaduženi i vatrogasci iz Gornjeg Prekrižja po nalogu općinskog stožera civilne zaštite. Krešimir Borović, ovaj kolega Daniel Kralj i ovaj kolega Mihael Vlašić, evo idemo u ophodnju iz DVD Prekrižja po naređenju stožera civilne zaštite, idemo u ophodnju da vidimo da li je sve po kontrolom, da se ne grupiraju ljudi i da se zatvaraju ovoga trgovine sve na vrijeme. Pa recite, kako to funkcionira u Krašiću? Pa ovdje dobro i jako dobro funkcionira, ljudi se lijepo pridržavaju svega, lijepo nose maske, baš pridržavaju da svaki dućan ima dezinfekcijska sredstva, baš ovdje pod kontrolom. S druge strane, koronavirus nije zaustavio tradicionalnu proizvodnju u seoskim dvorištima općine Krašić. Pajceki Vilka Bana iz Kučera hrane se, među ostalim, i skutom sirotkom iz sirane Martina Švalja, u koju je upravo stigao. Po kaj ste došli? Za kaj? U skutu za pajceke mole. Da ronim i poslije biti radi za badavu, a ja je cijelu godinu radim. Šo dajem, mekina dajem, kruh dajem, sve. I s njega skupa nemam niš, samo dela. Svih potrepština za proljetne radove u krašičkim vrtovima i poljima ima dovoljno u jedinoj prodavaonici te vrste u dolini Kardinala. Kod nas je uobičajena potražnja, znači nema nikakvih oscilacija. Kupuje se ono što se za poljoprivredu treba. Sjemenski krumpir, sjemenski kukuruz, mineralna gnojiva, prirodna gnojiva, sredstva za zaštitu bilja, lukovice cvijeća, lukovice luka, sjemenske vrećice i to je to. A u Pribiću, crkvenom, rodnome mjestu blagopokojnog kardinala Franje Kuharića, u kratkoj šetnji obitelj Ferko, za koju je, kako kažu, bitno i to što malo mjesto nema mogućnosti većih socijalnih kontakata. Kod nas je to puno lakše nego u gradu, definitivno. Mi imamo opet veća dvorišta, možemo proći po selu bez da smo u kontaktu sa ikim i tako. Imamo, hvala Bogu, tu u blizini šume gdje možemo šetati i nama je, ja vjerujem, puno lakše. Jedino, eto, problem je možda malo što ne možemo do trgovine, imamo samo tu lokalne trgovine, ne možemo do ovih većih trgovina bez propusnica, čuo sam da se radi i na tome da će se riješiti, pa vidjet ćemo. Koronavirus zatvorio je crkve i u dolini Kardinala, pa tako i Presveto Trojstvo u općinskom središtu Krašiću. Nema ni hodočašća blaženome Alojziju Stepincu, te neće biti obreda i mise na najveći kršćanski katolički blagdan Uskrs.